Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, lijepi vam pozdrav na početku emisije Agape. Rekao bih, kada malo proljeći, tako čujemo ovdje u našem studiju nama dragoga gosta, a ovdje nam je pristigao upravo danas iz Zagreba naš dragi Don Damir Stojić. Don Damire, hvaljen Isus i Marija. Navijeke i pozdravljam evo tebe i sve slušatelje. Možemo biti na ti. Dobro, ja sam ovdje, jesmo kolege školske, a ovdje sam u službi nekog voditelja, pa bi morao biti na vi, ali evo, vidjet ćemo. Ajde, neka vidjet će se potkrasti ti, nekada vi. Evo, Don Damire, uvijek vas je lijepo ovdje vidjeti u našem studiju, onda naravno našim slušateljima i čuti. Onako, što sad radite? Znamo da ste studentski kampelan, često gostujete po raznim mjestima i župama. Ima li nešto onako što radite na marginama svega toga? Nađete li vremena za sebe? Pa, kod mene je uvijek nešto staro, nešto novo. Najteže pitanje je ono što radim u privatno vrijeme, jer ga malo imam, ali sve je staro, po starome, što se tiče kateheze, studenti koji dolaze, razgovore, planiranje hodočašća, ali uvijek je nešto novo, nove teme, nove izazove, putovanja, puno novih ima i tako. Tako da, kod mene, ja mislim da imam najbolji posao u Zagrebu. Meni je super. Eto, lijepo je to čuti da netko se hvali svojim poslom. Don Damire, često vas evo zovu i mediji. Sigurno je to da jedan dodatni pritisak za vas, što radijske postaje, televizije, novine i tako dalje. Kako se vi za te emisije pripremate? Primjerice, evo, nedavno ste bili na jednoj od televizija koje emitiraju iz Zagreba, je li neku imate strategiju? Što učinite? Je li se nekada možda i bojite da nije neka možda sačekuša? Pa ja sam doživio se sačekušu više puta, ali i, moram biti iskren, ja se ne puno ne pripremam, je to uvijek spontani razgovor, mi se okvirno dogovorimo oko nekih tema, ali dobro se pomolim, otprilike znam koja će tema biti, malo pogledam ako treba neke bilješke, ali nevjerojatno idem ovako malo više spontano i mislim da mi je to adutjak. Da. Evo, nedavno ste bili u Berlinu, to sam doznao, i tamo ste imali jedno predavanje, ali na poziv berlinske nadbiskupije. Dakle, uglavnom vas zovu, recimo tako, Hrvati, kako po domovini, tako i po svijetu, a sada vas je prepoznala berlinska nadbiskupija. Kako je to tamo bilo? Što ste vi njima govorili? Zašto su baš zvali Don Damira Stojića? Pa ovako, čovjek ne bi vjerovao, ali bilo je odlično. Mi, nažalost, imamo jednu krivu sliku od crkve u Njemačkoj. Ima i istine da mnogi ljudi više ne idu. Međutim, ima jedna skupina svećenika, baš iz berlinske nadbiskupije, mahom 100 mladi svećenici, koji su doživjeli jedno obraćenje unutar svoje svećenstvo upravo ovdje u Međugorju. I čini mi se da se dogodilo da je netko od njih bio ovdje kad sam ja imao katehezu ili misu ovdje za Mladi fest. I tako preko isto nekih Hrvata je to ta poveznica. Pa su me zvali na njihov godišnji susret mladi berlinske nadbiskupije. Ja sam imao glavnu katehezu i obradovalo me to što je tamo bio nadbiskup Nunci Eterović. On imao misu. I bilo je odlično. Ja sam imao glavnu katehezu, bilo je oko 800 mladih i imali smo jednu finu procesiju, to je bilo za cvjetnicu, i vidio sam jednu drugu sliku crkve u Njemačkoj. Čak kad sam došao, jedan svećenik mi je šapnuo, on kaže, nismo mi ko ostali svećenici u Njemačkoj, mi još uvijek vjerujemo u Boga, ispovjedamo, promičemo pobožnost prema Blažoj Djevici Mariji, euhristska klanjanje, molitve krunice, sve naše tradicionalne katoličke pobožnosti, tako da I plodove se vide. Naprimjer, toliko mladi njima dolaze upravo zato što su tako vjerni i drago mi je što su baš ovdje doživjeli jedno obraćenje. Da. Vi ste govorili mladima koji žive u Njemačkoj u potpuno drugim okolnostima, drugačiji je tako recimo jedan njihov pristup i vjeri. Jeste li morali neke stvari korigirati ili ste sve onako govorili kao i u Zagrebu? Kao i u Zagrebu, pa, to mi zanima. Oni su zadali temu, i to je tipično Njemačkoj. Obično naši Hrvati kažu, priča što god hoće. Ali blažena čista srca, oni će Boga gledati u duhu blaženstva Pape Franje. Papa Franja to sad promiče u prošle ove godine i sljedeće godine. Tako da, ja sam svjedočio svoju vjeru i pozivao sam ih na, izložio sam katehezu Pape Franje koju on imao, također povodom Svjetski dan mladi, ali sam ponajviše svjedočio svoju osobnu vjeru. Tako da ja sam primijetio da čovjek svjedoči da to ima najveću snagu.
Da. Tako da ja nisam promijenio svoj stil. Dakle, puno primjera iz života, tako da, ali osjetio sam da je lijepo primljeno. A što vi osobno mislite o svjedočanstvu vjere? Često i mene pitaju neke osobe, hoće li svjedočiti u javnosti, hoće li nešto snimiti, objaviti, svjedočiti. Evo, vi sami kažete da kao svećenik govorite o svojoj vjeri. Da. Što tu reći vjernicima? Je li to zapravo preporučeni put? Samo mogu reći da su to Isusove, kako kažemo na engleskom, famous last words, posljedne riječi, idite po svom svijetu. Mislim, to je njegova zadnja želja i recite sve što ste vidjeli i čuli. Dakle, mi moramo svjedočiti. Ne svjedočiti znači da imaš problem s vjerom. Ja bih čak rekao da moraš duboko preispitivati tvoju vjeru ako nemaš potrebu svjedočiti. A meni kad dođe neki student koji je zaljubljen, on priča o svojoj djevojci i on svjedoči svoju djevojku, jel? A kad neko gleda dobar film, on priča o tom dobrom filmu koliko god ga dugo drži. Da, on ga zahvati i ne može, dakle, taj zanos sakriti. Ja ću otvoreno reći, ako neko nema potrebu govoriti o vjeri, on ima problem. On ima problem, možda i čak nema. Tako da, svjedočanstvo je imperativ. Dakle, nema tu hoću neću, nego moraš. Da, ali kako se nositi, Don Damire, s onim što može biti prigovor i meni i vama? Svjedoči vjeru priča samo o sebi, u prvom licu, kao da o sebe želi napraviti star zvijezdu i on je u prvom planu, no govoriti u ja licu. Da, Sveti Pavao kaže, ne ja, nego Krist u meni. Da. Dakle, jedan naš stari svećenik pokojni, već jedan Don Marin Mandić umro kao misionar u Meksiko, on je rekao, nemoj, on kaže, teško je svjedočiti, ali samo govori šta je Isus radio u tvom životu, niš drugo. Dakle, pavlovski, ne ja. Pavao je bio isto, ako ćemo tako, Pavao je onda bio arogantan, ako ćemo tako. On je govorio o sebi. I on je čak imao snage reći, slijedite mene, živite kako ja živim, ali radi se o Kristu, kristološki, dakle, što je Isus radio u mom životu. Da. Sigurno, evo, kad radite najviše s mladima, ali naravno i druge naraštaje vjernika obuhvaćate, onako, osjetite li vi nekad, Don Damire, to oni vole čuti? I to ih mijenja, to ih dotiče. Da. Nekada treba stvarno tu znati nekada što je to teologija, iznijeti ispravan nauk crkve i govor o Bogu, a istodobno mora se nešto i reći da ljude dotiče u srce, da u njima izazive reakciju. Evo, ja imam nekoliko tema koje imam nekako u rukavu, ali ono što sam primijetio što mladi jako vole, a to je dostojanstvo da si dijete Božje, da si ljubljeno dijete Božje. I kad imam tu katehezu, onda kad imam klanjanje i kad molim se da Bog otkrije naše dostojanstvo i da doživimo čak ozdravljenje na tom području, plodovi su nevjerojatni. Dakle, vole čuti o dostojanstvu, vole čuti također nevjerojatno o posljednim stvarima. Dakle, meni je tema nebo omiljena tema, kad govorimo o nebu, da je to naše konačno odredište. To vole čuti. I naravno onda one populističke teme, seksualnosti i tako da. Evo, recimo, ove godine sam imao temu Euharistija. Moram priznat, malo manje studenata je dolazilo na tu temu, ali je bilo nevjerojatno zanimljivo. I ono, svaki ima svoju neku temu, ali dostojanstvo, tko sam ja i kamo odlazim. To su dvije vruće teme. Dakle, u biti to je ono, odakle dolazimo, kamo idemo. Ma naravno, to između tih korica se odvija na život. Jel? Između toga, i zavisi kako odgovoriš na prvo i na drugo pitanje, ti ćeš ostvariti svoju sadašnjost. Dakle, identitet, kako je Bog te zamislio i kamo odlazim. Kad znaš ta dva pitanja, odgovor na ta dva, onda ćeš vrlo lako osmisliti ovu sadašnjicu. Evo, već koliko godina ste vi već studentski kapelan u Zagrebu? Osma teče. Da, to znači već je nekoliko naraštaja moglo završiti studij dok ste vi gore bili. Imao sam ne samo vjenčanje, nego i krštenje njihove djece. Eto, i to se dogodilo. Nadam se da je sve bilo regularno i sakramentalno. Sve. Dobro. Don Damire, kad ih susretnete nakon 8 godina, imate li povratnu informaciju, ono, da kažu, evo, to ste nam govorili, od toga danas živimo, ne zato što ste vi to govorili, nego što su oni to možda bili spremni čuti? Pa evo, dvije stvari bih rekao na to. Ja imam jedan file na svoj Gmail account, svjedočanstvo, i kad god mi student tako pošalje nešto ili se javlja, ja to pohranim, pa imam stotine takvih primjera.
Čak imam oni koji, i to je jako lijepo, kad neko diplomira i ima potrebu nakon promocije pojaviti se u mom uredu s nekom čokoladom ili tako nešto i zahvaliti se. I čak neke ne znam. Oni kažu, Don Damire, vi mene ne znate, ali godinama sam dolazio na Savi, na vjeronauk, evo, želim se zahvaliti za sve. Tako da to je meni jedna velika afirmacija, jako je to lijepo. Jel? Ali pratim i neke... za vrijeme studentskog razloga bili su moji naslovnici, a sad smo i prijatelji, jer sam ih vjenčao i krstio djecu, tako da to je stvarno nešto lijepo. O, baš jedan očinski osjećaj. Mm-hmm. Evo, ja nisam biološki otac, jel? Da. Ali po prvi puta osjećam ono nadnaravno očinstvo. Dakle, nevjerojatno kad je onaj prvi moj naraštaj studenta diplomirao, to je koda neko čupa srce, da, odlazak, iz mene. Da, odlazak. I tada sam prvi put osjetio šta znači biti Don Damir, ono, pater, otac. Da. Otac, kao što svaki otac je teško kad mu dijete ode, jel? To sam osjetio. I kad vidiš krštenje tog djeteta, kodar je moj unuk, znaš, i tako. Tako da to mi je stvarno lijepo, vrlo lijepo nešto. Ja, shvatio sam očinstvo unutar mog svećenstva. To je sigurno divno, ali divno i to da studenti ili mladi jedni drugima svjedoče, i bez tih suradnika teško bi bilo evangelizirati u današnje vrijeme, jer oni vjerojatno jedni druge potiču, hajde, možda nekada i nagovaraju da dođu na susrete, da razgovaraju sa svećenikom. Kakva su tu vaša iskustva? Pa nevjerojatno, ja ne bi mogao bez toga, zato što... kad govorimo o novoj evangelizaciji, mi svećenici stvarno moramo se pitati kako dođu ti ljudi koji nama neće doći. Jel? Najbolji medij, najbolji kanal su sami mladi. Tako da tu moram stvarno pohvaliti molitvenu zajednicu koju sam ja, Duhovnik Božja pobjeda. Oko 1000 studenata je prošlo kroz 8 godina kroz tu zajednicu i imamo jednostavnih članova sada, ne znam, 70-ak, 80-ak, ali to su apostoli. Dakle, nitko među njima nije voda stajačica. Oni teku, oni idu, oni grizu, oni su topavi, oni u menzi, u učionici, u tramvaju, na faksu, oni vuku ljude, oni evangeliziraju. To je nevjerovatno. I tek sad vidim šta znači biti apostol i evangelizira. Dakle, na njihovo svjedočanstvo, na temelju njihovo svjedočanstvo, koliko ljudi su došli i na ispovjed, i na misu, i na vjeronauk, koji su se obratili. Ja sam imao oko 25 krštenja u 8 godina. Koliko ovi mlaki katolici koji su otpali, koliko su se vratili. Dakle, to je bezbroj. Mislim, nažalost, dakle, nisam bilježio sve. Kratko rečeno, ljudi traže Boga. Kako ne. I ako mi nećemo dati pravog Boga Isusa Krista, nažalost, idu tražiti. Zato imamo takvu pojavu. Da, ali nevjerojatno, evo, večeras ovdje sam imao iskustva u Međugorju, vjerojatno ste i vi ispovjedajući, susrećući se ljudima u razgovoru, osobito u njihovim razgovorima, negdje tu kod ureda, ljudi imaju potrebu pitati, pa nemoguće je koliko ti vjernici koji, evo, dolaze u Međugorje, odlaze na kriva mjesta. Da. To je nemoguće. Da, toliko vračara, lažnih proroka, pa blago i blago daju. Kod iscjelitelja isto, imamo kult zdravlja kod nas. Jedan čovjek reče da nekakva baka kao daje nekve proročanstva, on je 500 eura njoj dao za dvije minute. Da, to je strašno nešto. Mislim da mi premalo govorimo o tome, ali to je nespojivo sa katoličkom vjerom. Katekizam vrlo jasno o tome govori. I kada netko stavlja zdravlje kao vrhunsko, apsolutno dobro, ali nije, znate, nije. Onda kad propad, mislim, naravno moramo čuvati zdravlje i liječiti se, ali ja ne bih dopustio da me đava izliječi. A đava može nekoga izliječiti. To piše u katekizmu. Piše u katekizmu izričito, zabranjeno je traži pomoć od đavla. Jel? To tako piše u katekizmu. Tako da ja s ovim putem upozoravam i slušatelje da se čuvaju takvi stvari. Sad ne možemo razviti tu temu, možda dr. Josip Blažić, fra Josip Blažić je najveći autoritet u hrvatskom narodu oko tog područja, ali je zastrašujući koliko naš narod ide prema tim nekim vračarima, šamanima, pa i hođama i tako dalje. Dakle, govorite li vi o tome studentima često? Pa, ono, ne želim sad napraviti uvijek da je ta tema, ali svako malo napomenem. Pogotovo kad se nešto pojavi. Ja gledam plakate po Sunskom domu. Ono, kako god se pojavi neki plakat, moram upozoravati. Ja sam pastir, pa moram upozoravati stado. Mi smo tu za to. I... mislim, ja ne krećem od toga, ja krećem od Božje ljubavi, ali moram upozoriti. Kad, evo, nedavno, prije par godina, na Velesajmu je bio taj neki iz Moroko, znam užasne posljedice neki koji su tamo bili.
pa imamo ovoga na Srbenjaku, pa na drugim mjestima. To je strašno nešto. Dakle, to je vrlo važno da vi kao svećenik pratite što se događa u okruženju u kojem djelujete. Mora. I upozoravati svaki dan je zbilja brojne podvale. To je ono, baš oni vuci u janjećem runu. Kako ne. Jer nude brza rješenja. Brza rješenja nude. I bez najmanje truda. Da. I to je širi put. Bez muke i križa. To samo ovaj će ovo napraviti i drži ovo uzase, neki kamen ili daj mi neku dlaku tvoju ili komad odjeće. Dakle, to tako. Dakle, zadnja kušnja Isusova je bila siđi s križa. Pa evo, govorim svim slušateljima. Ako sad siđeš, evo počet ćemo vjerovati. Da. Nemojte siđi sa križa. Da. Evo, to je zadnja Isusova kušnja bila. Za nama je Don Damire Uskrs. Proslavi smo ga u nedjelju, danas se već slavimo, recimo tako, radujemo se uskrsnom vremenu, 5 dana nakon toga. Što za vas najviše Uskrs poručuje kao svećeniku? Evo, drugima propovjedate, govorite, i ja i vi. Kako vi shvaćate uskrsnuće u nekome osobnom vjerskom kontekstu? Što to poručuje jednom svećeniku Don Damiru? Pa zanimljivo, ja sam se ispovidio danas. I za pokoru sam dobio... To prije emisije svi moraju na ispovijed. Za pokoru sam dobio, bio jedan Irac, ja sam se na engleskom večeras ispovijedio, bio jedan Irac, irski svećenik, rekao mi je da razmatram uskrsnuće Isusovo, vječnost njegovu, vječnost, život vječni i život u izobilu. Dakle, malo kad čovjek razmatra, ja ću zauvijek živjeti, zauvijek ću ja živjeti i da će to biti život u izobilu. Evo, pa to mi nekako zvanja u glavi. Dakle, zauvijek ću živjeti i to život u izobilu. Isus je došao da moja radost bude potpuna. Dakle, još bi dodao da već sada možemo donekle, ograničeno do duše, doživjeti neke plodove tog uskrsnuća. Jel? Tako da, to su ogromna utajstva. Dakle, ogromna. Mi svećenici puno o tome govorimo, ali trebamo i mi razmatrati to. Jel? Da. I sigurno naša vjera bila uzaludna, tako često to čujemo, ako nema Uskrsa. Bez njega pa da, naravno. I ja bih rekao još da, budući da ja znam da ću ja zauvijek živjeti, i ne samo to, ne na bilo koji način, nego tjelesno, moj tijelo će uskrsnuti, onda to itekako sad utječe na moj život, jer ja moram sad itekako paziti što ja radim s mojim tijelom. Da, ali kako je moguće da, ne znam sad, ne mogu se točno sjetiti, jedan put je bilo istraživanje koliko je sad ono vjerodostojno pitanje, da kršćani, katolici, njih je samo manji broj rekao da vjeruju u život vječni. Po meni je to onda sve bezvrijedno. Kako ćeš biti vjerni katolik ako nema života vječnoga? Sve je uzaludno. Još mi to kažemo svake nedlje, je vjerujem uskrsnuće tijela. I kad mi stvarno proveli anketu, jel ti stvarno vjeruješ da ćeš ti jednog dana živit zauvijek? Ne samo tvoja duša, mnogi kršćani misle samo duša će živit, nego i tijelo će uskrsnuti. Bojim se da bi se iznenadili. Da. Bili bi porazni rezultati. Ja ali što je uzrok tome? Je li to zapravo osjećaj da oni zbilja nisu susreli toga Boga živoga? Ja mislim zbog prolaznosti ovog života koji je tako snažan i krhost ovog života da mi ne možemo ni zamisliti da će to jednom vječno biti. Da. Evo, da smo mi tako ukorijeni ovu krhost, ovu dolinu suza, da teško da možemo vidjeti da će ovo jednog dana se preobraziti ovo naše bijedno tijelo. Da. I možemo u tom kontekstu pričati o tome ono što Isus govorio na uskrsno jutro, nemojte tražiti živoga među mrtvima. Imam nekad ja dojam kao da vjernici onako kalkuliraju s Isusom. Tu je, ali kao da nije on Bog živih, nego Bog prolaznih. Da, je. Imamo svoju sliku Isusa i Boga. Nemojmo zaboraviti, Isus nas je naučio moli kako na nebu, tako i na zemlji, a mi bi najradije kako na zemlji, tako na nebu. Da. Ili budi volja moja. Tako da imamo mi svoje slike Boga i ta vječnost je teško dokučiti, jako teško dokučiti. I moramo razmatrati posljedne stvari. Jako. Mislim da bilo je faza povijest crkve gdje smo previše o tome pričali, ali sad vam mislim da smo prešli u fazu gdje se premalo... Je li to pitanje možda straha, suočenja sa svojom realnošću, da se bojimo razmatrati što će biti nakon ovog života, hoćemo li umrijeti? Ljudi se nekako boje tih tema. Pa automatski postoji tu jedan imperativ, odnosno onda automatski će se nametnuti kako živim danas. Čim čovjek
razmišlja o vječnosti, onda se nametne odmah pitanje, ok, ja sad moram to zaraditi. I to je naporno. I neki bi najradije rekli, znate ona kako kažu, jednom se živi. Pa to ne istina. Da, to nije istina. Ali mnogi dondamire danas žive upravo ti nekakvih izreka, floskula, samo jednom ili se život živi. Je kratak. Nije kratak. Kratak je. Život zemaljski je, ali vječno ćemo živjeti. Dugačak je život. Ako se ne brineš za sebe, neće ni drugi za tebe. Dakle, puno imamo mi tih krilatica, izreka, da. Kao da se one ponašaju kao voditeljice života, a ne ono što je bitno. Da, i robujemo time. I čak kad bi se malo zaustavili i vidjeli te kratice nekako, nisu baš kršćanski. Ja sam to spomenuo u propovjedi. Neki čak kažu, Biblija kaže, ne znam ni ja. Da, kako? To je to, a zapravo ništa to ne piše. Ko sve citira Bibliju? Da. Da. A Dondamire, zbilja je lijepo čuti da Isus donosi mir ljudima i nekako meni kao svećeniku je to ono tako ohrabrujuće nakon svoga uskrsnuća. Nijedne riječi Isus ne izgovara da bi prekorio te apostole koji su ga, evo, ajde, ipak izdali, ostavili, zanemarili, prešutjeli, pobjegli su osim Ivana, a on ne dolazi sa prijekorom nego s ljubavlju. Mir vama. Mir vama. I bili su strahu. I još jednu gestu radi, pokazuje svoje rane. Evo, to je zanimljivo, malo treba razmatrati to. Pokazuje svoje rane, ali su preobražene rane. I drago mi je što se Isus nije odrekao svojih rana. Mislim da je to bolilo kad su apostoli to vidjeli, ali ja ne mogu zamisliti kako su Isuse oči bili, ali pretpostavljam da je to nevjerojatno milosrđe. Posebno, evo, večerašnje evanđelje, odnosno ono tri pitanje, Petre, ljubiš li me? I ona žeravica svakako posjeća i Petra kad je kod žeravice izdao Isusa tri puta, ali sa toliko milosrđe, dakle, Isus ne osuđuje, nego je milosrdan i uvijek daje drugu priliku i sve čini novo. Mislim da i vi znate koji ja u ispovjedonici, ponekad su ljudi stroži prema sebi nego što je Bog. Osjećaj krivnje prije ispovjed dolazi od Boga, ali nakon ispovjed dolazi od đavla. Skače ti na glavu. Dok ne sagriješiš, on kaže griješi, a nakon grijeha skače ti na glavu, vidiš šta si napravio, Bog ti neće oprostiti. Ja naiđem, nažalost, kod puno ljudi koji ne mogu dokučiti Božju ljubav i ne mogu dokučiti Božje milosrđe. I ne mogu sebi oprostiti. I to je strašno. I meni je to jako teško vidjeti. I pogotovo kod mladog čovjeka. Da. Ali evo, ipak oni koji su osjetili tu Božju ljubav uvijek ostaju na tom tragu. I čini mi se da je to važno osjećati to milosrđe. Dovoljan je primjer Marije Magdalene koju tako često spominjemo. Zapravo ona jest prototip Isusova milosrđa prema jednoj osobi. Dakle, ona koja je doživjela praštanje, da. Ona nakon toga jednostavno nema nikakvih drugih želja osim slijediti toga Isusa. Pa to se vidi kod groba, znaš, ona poznato evanđelje, nedjelju ujutru kad vidimo Petra i Ivana kako se utrkavaju do groba, poznato je da je Ivan došao prvi pa je dopustio da Petar gleda, to je ta hijerarhijska i karizmatska crkva, jel? A svi zaboravljamo da je tu Marija Magdalena i to je crkva milosrđa. Dakle, ja bih rekao, to je treći stup crkve, gdje zapravo ona je toliko ljubavi i milosrđe doživjela. Ona nije znala za uskrsnuće i ona čak ne može shvatiti, ukrali su tijelo, međutim. Ona je ipak od onog groba, jer ona nije imala kamo ići. Jer je doživjela takvu ljubav i milosrđe kod Isusa, da je ona je jednostavno kod groba našla utjehu. Za nju zapravo Isus ne može umrijeti. Da, upravo to. Da. I to je, ja bih rekao da je to taj treći stup, što naravno Papa Franjo, Bogu hvala, je prepoznao pa je sazvao godinu milosrđe, što moramo razmatrati Božje milosrđe, ali nemojmo zaboraviti milosrđe jednim prema drugima. Ja sam vidio da ponekad mi gazimo jedno. Jesmo li okrutni? Zašto je to tako, Dondamira? Tako ljudi pričaju da su dobri, fini, katolici, vjernici. Da. A zašto smo zločasti? To je ta narav naša, pa kreni, ja bi jer samo... Svi tražimo za sebe da nam se, tako ne vidi propust, da se oprosti grijeh, da nam se zaboravi neki naš prijestup, ali prema drugima smo tako čvrsto zakopčani. Ne zaboravimo u molitve Oče naš, najradije bi bili da bude otpusti nam duge naše, izbavi nas od zla, bez ono kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Dakle, je...
Ja mislim da u ovoj godini milosrđe trebamo razmatrati Božje milosrđe, a trebamo isto vidjeti koliko mi dopuštamo da to milosrđe teče kroz nas prema drugima. Jel? Mm-hmm. I to ja vidim po obiteljima, među studentima, posebno u obiteljskim odnosima, nam toliko nemilosrđe. Tako da, da. Jako... To je zapravo ono, ono što nam Isus kaže u svojim blaženstvima, blagomilosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Da, da. Bez toga ne ide. Da, i također i oproštenje. Isus nigdje nije bio tako jasan oko oproštenje, pa također i milosrđe. Tako da, i prispodobe, puno prispodoba ima gdje se govori o milosrđu, pa otac koji oprašta raspitnom sinu i tako. Tako da, mislim da svi imamo tu nešto naučiti, jednu opomenu i izazov da postanemo milosrdni jedni prema drugima. Da, evo slavimo upravo sada nedjelju božanskoga milosrđa. Izbilja kada bi možda vjernici do Damire bili svjesni kako je važno pasti na koljena i onda se nakon toga ustati, sigurno bi hrlili, ne samo na ispovijed. Ja mislim da je ispovijed nekada i prići čovjeku i kazati, evo, žao mi, oprosti. Da. I to je dio našega milosrđa prema drugima. Pa u zadnje vrijeme ja u pokori dajem ljudima da kažu oprosti, jer ja sam to jednom u pokori dobio kao srednjoškolac. I ta riječ je nevjerojatna i razbija lance i okove. Tako da ovo je možda odlična prilika do nedjelje da stvarno opraštamo jedno posebno u obiteljima. Jer osjetio sam ima puno neopraštanja u našem narodu, što na individualnoj, što na kolektivnoj razini. Da. Vjerojatno je to nepraštanje i problem što danas imamo toliko, nažalost, razvoda. Mm-hmm. Vjerojatno je blokada praštanje. Jer ne možemo s nekim živjeti ako nećemo svaki dan praštati. Da, i smatrati jedne druge većim od sebe. Ja, to je moj duhovnik stalno mi govori. Aha. Smatraj druge većim od sebe. Znate kako je to teško? Da. Mislimo da smo veći od drugih. Jo? I prepoznati, zapravo u klanjanju često molim, kad predmolim klanjanje, molim se da gledamo Isusovim očima. Jo? Pa imamo toliko likova gdje mi ne znamo šta je se dogodilo Mateju. Naprimjer, Isus je samo njemu rekao pođi za mnom, ali taj pogled, pa onda Zakej, šta je bilo u tom Isusovom pogledu, pa onaj rimski stotnik, šta je rimski stotnik vidio da je on mogao reći ti si zaista sin Boži, onaj Isusov pogled. Toliko tih susreta u evanđelju imamo i mora biti nešto u tom Isusovom pogledu, a naravno oči su prozori duše, to je Isusovo srce. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu tvome. Da u Isusovom pogledu toliko obraćenje, valjda su to ljudi osjetili. I ja se molim za to, za druge pa i za sebe, da imam to srce, ali da se to preteče u moj pogled, figurativno pogled, kad kažem pogled, a u moje nastojanje, u mojim riječima i djelima. Da. To je jako teško. Da, uvijek je teško ono što kažu ljudi, a gdje su djela? Bez njih da. Će teško ići, jer mnogi rado čuju Boga, budu na duhovnoj obnovi, dođu u svojim kućama, međutim već nakon nekoliko dana izostanu plodovi. Naravno. I onda zapravo bude antireklama. Kažu, eto vidiš, uzaludno si išao tamo kod Don Damira ili kod nekoga drugoga, ništa se dogodilo nije. Da, zato treba vježbat se u ti. Ja čak govorim ljudima, radite anonimna dobra djela. Anonim, da niko ne zna. I treba vježbati, kao što vježbamo gitaru, jezik, treba vježbati se u dobrim djelima, u pokore, pa i molitva naravno, ali djela milosrđa. Djela milosrđa. To crkveni oci o tome govore. Da. Ne znam je li vas iko ikada pitao, što vi, Don Damire, činite s onima gdje vidite da ne možete do njih doprijeti nikako. Možda su tu negdje u vašoj blizini, govorite, ali vas ne razumiju, ne čuju, teško prihvaćaju što vi govorite. Kako s njima na kraju? Šta ja? Imate li ta iskustva? Pa ima, naravno. Pa ja savjetujem ljudima da u takvim nekim situacijama, u društvu, ne znam što već, ako netko je tako tvrdokoran, ako te uznemiri, ja kažem, i nisi spreman za to, makni se i moli se za tu osobu. Ja sam čuo nešto, možda to zvuči malo djecinasto, ali molim se, ja zamolim mog anđela čuvara da nagovori njegovog anđela čuvara da zagovara za njega kod Boga. To sam čuo kod jednog starog svećenika, a čini mi se zgodno, hoću reći molitva i post isto, post je ogromna stvar. Da. Post i molitva. Mm-hmm. Ali, također obasiplja tu osobu sa dobrim djelima. Ja? Mm-hmm. Drugog puta nema. Drugog puta nema. Ili se maknete. I biti strpljiv. Ha. Čekati. Pa da.
Da, Damir, evo već nas neki slušatelji putem naših kanala komunikacije pitaju je li emisija uživo, hoće li oni moći nešto pitati. Uživo. Naravno, je, uživo. Uživo je emisija. Zato cijeni Inframarija, je uživo. Uživo je emisija. Ima mnogo novinara koji ne idu uživo. Da, dakle idem uživo i kasnije ćete moći vi, dragi slušatelji, bilo što nešto pitati Don Damira. Nadam se da mnogi pratite ono što on radi, možete puno toga divnoga, korisnoga čuti i po internet stranicama. Osobito Don Damire je prekrasno, evo večeras je bilo lijepo čuti i od jednog svećenika koji hvali aplikaciju Nova Eva. A Nova Eva, da. Gdje imate odmah u ponedjeljak ujutro sve propovjedi. Čak nedlju na večer. Je li vam itko, ovako ja ovo doživim, ima nekada svećenika, ja ih negdje snimim i kažem mogu li staviti ovu vašu propovjed na internet, na radiju? Ma nemojte, nisam ja baš zato, nemojte mene, nisam znao da ćete vi snimati. Onda ja kažem, što to znači nisam znao da ćete snimati? Kao da nešto možemo govoriti svojim vjernicima, nije za druge. Je. Dakle, pa, imate li toga malo straha, ima li ti komentara? Pa, iskreno, ja, crkva ima toliko dokumenata koje o tome govorimo. Mislim, to je takav raskorak kod nas. Dakle, mi imamo toliko dokumenata koji govori da moramo riječ Božju širiti što dalje na bilo koji način. Meni je najnormalnija stvar da bi svaki svećenik, a pogotovo ako ima web stranicu, svaka župa, ja mislim sad ima u Hrvatskoj web stranicu, da uploada svoju propovijed. Dakle, evo, pozivam sve vjernike, sve slušatelje, da možete skinuti besplatno aplikaciju, mogu EPP napraviti. Možemo, kako ne. Aplikaciju Nova Eva, besplatna je, najveći koji je zaslužen za to je naš kolega i moj subrat Don Ivan Šibalić. Ma morat ćemo ga gostiti, moraš ga jednom. Don Ivan Šibalić koji je to pokrenuo, ja sam jedan velik suradnik njegov, jel, u tome smo, mi uploadamo svoje propovjedi, vjeronauk, pjesme, imamo čak radio tamo gdje puštamo glazbu, pitanje, odgovore o našoj crkvi, vjeri, imamo pjesmaricu, imamo molitvenik, previjar, novosti u crkvi, dakle jedna aplikacija, ako možete ukucati Nova Eva u Application Store i besplatno je, dakle. I to su nevjerojatne plodove. Ljudi mogu po cijelom svijetu to čut. Čini mi se oko 25.000 do sad koji su to skinuli. Tako da, sjajno. Velika stvar. Evo, prije nego napravimo glazbenu stanku, jedno pitanje od naše slušateljice. Uh-huh. Don Damire, što ću učiniti? Moj sin, kaže, živi sa rastavljenom ženom koja ima dvoje djece i sada se ta kćerka opet zagledala u rastavljenog čovjeka. Nemoćna sam, kako postupati? Sigurno delikatna situacija, teško je baš sad shvatiti na što slušateljica točno misli. Mislim da ako je to majka, majka, da, majka veli da njezin sin živi sa rastavljenom ženom, a sada djeca od te rastavljene žene već gledaju, dakle, evo, u rastavljenog čovjeka. Šta radi majka crkva? Šta radi? Majka crkva govori. I naravno, njezin sin najvratnije neće slušati, ali ja govorim sad ovoj majci, gospođo, evo ovako, vaše je da budete vjerne i svete, niste pozvani biti uspješni. Vi ste sijali, vi ste govorili. Vi ne možete puno, nego govoriti i moliti, opominjati. Kao što majka crkva čini. A majka crkva također zna da neka njezina djeca, vjernici, odu. Ali ja bi opet rekao, budite uvijek, bdite i čekajte vašeg sina, odnosno kćerku, kogod već se radi, da se vrati, ali ipak nek bude ta opomena također, u ljubavi naravno. Jel? Da, ovo je. Crkva čak dopusti da dijete dođe, a da ne blaguje kod stola. Jer u svakoj obitelji najgora kazna je ne moš jest. Jel tako? Da. Ne bi sad ja savjetao gospođi da uskrati hranu svom sinu. Da. Ali kad dođe pod krovom, reci, sine, živiš u grijehu. Volim te, ali živiš u grijehu. Mi moramo to reći. Da. U duhu Ivana Krstitelja. Tu danas se pojavljuje neka nova čudna tolerancija, ono, dopuste čak prešutno i roditelji, ne znam ni ja, sin ili ćerka žive negdje daleko od kuće, možda u Zagrebu, i kažu, ma šta će, gori, nemaju stana, zajedno žive, ali već su najavili vjenčanje za godinu dana. Ja govorim protiv toga i to je lažna solidarnost i ja mislim da to je lažno potpuno i ne pomažete svoje djeci ako to radite, jer moramo govoriti istinu, jel? I grade na pjesku. Ja kažem mladim parom, vi gradite na pjesku. Tako da znaju nas zvati na blagoslov, znate, i ja uđem, kako ne, ja
ja ću sjesti s tim ljudima, mogu se pomoliti, a ne uzimam kao jedan znak, kao jedan znak protesta, ne uzimam nikakav dar od njih. Da, da, da. Jer moramo dati to znanje u ljubavi navještati istinu. Dakle, najgore da. Je istinovat bez ljubavi, jel? To nije dobro, ali treba govoriti istinu radi tih ljudi. Ja ovako kažem, ja previše te volim da bi šutio. Previše da. Te volim da bi šutio. Tako je. I sjajno je ovo rečeno što ste kazali, a to je savjet mnogima koji su nekada nemoćni na zemlji, kaže budite sveti, a niste pozvani biti uspješni. Ne, pa ja da. Isto kao svećnik. Nećemo uvijek uspjeti. Joj. Mi bi odustali propovijedati. Meni je da budem vjeran i svet, da. A ne da budem uspješan. Joj. Dragi slušatelji, s nama je u studiju u programu Radio Postaje Mir Međugorje u emisiji Agape Don Damir Stojić, najpoznatiji kao studentski kapelan Sveučilišta u Zagrebu. Napravit ćemo glazbenu stanku, čućemo evo baš Božiju pobjedu, pjesma se zove Svake slave dostojan, to je ovaj bend kojem ste vi duhovnik. I novi album. Tako je, pa poslušajmo.
slave dostojan, svake slave dostojan, Gospode. Svake slave je dostojan gospodina, onog ljudskog poštovanja, naš gost Don Damir Stojić. Don Damir, evo, prije nego ja prijeđem na pitanja koja pretpostavljam da bih trebalo večeras obraditi, evo još jedno pitanje od naše slušateljice, nećemo čitati naravno ime njezino, premda se ona predstavila. Suprug me ostavio nakon 20 godina braka, našao je ljubavnicu malo stariju od našega sina, koja je trudna. Još je sa mnom u braku, drugo dijete je nagovorio i okrenuo protiv mene koje me mrzi, u tijeku je postupak vjerojatno za građansku rastavu, a ja više nemam snage ni u crkvu, ni molitvi, ništa. Jednostavno, kako ovim osobama dati malo utjehe? Dakle, muž je ostavio, našao ljubavnicu koja je godina njihove ćerke. Pa, iskreno, evo, sad to čujem prvi put i evo, zatečen sam i iskreno, nema brzih rješenja. E, i sad mi samo dolazi u glavi jedna slika. Isus Krist na svom križnom putu koji je usput rečeno odbio uzeti onaj, onaj žuč. To je bila kao neki anestetik da, onog da, vremena. Da, malo ublaži bol. Znate, danas, u današnje vrijeme, puno gurua, pa self-help knjige daju brzo rješenje. Mislim, ja ne mogu reći ovoj gospođi osveti se. Ne mogu joj reći nađi si i ti ljubavnika. Ja mogu reći ono, opet, znam da to zvuči kao floskula, ali nemoj si ići sa križa. Ti budi vjerna. Ti budi sveta. I otac tvoj je pripremio stan u nebo. Ali to nije ono kako mi kažemo na engleskom pie in the sky, kao torta u nebo. To nije samo neka apstrakcija, to je istina. E, i zato ono, ustraj, budi sveta, budi vjerna i dobit ćeš svoju nagradu. I ne boj se živjeti kršćanski život. Mi u crkvi se ne smijemo bojati govoriti o križu. Ne smijemo o tome se bojati da. Govoriti. Ja ne znam rješenje za nju. Nego ostani, budi uporna, budi vjerna, budi sveta i nemoj odustati. Da. Vi ste i duhovnik jedne karizmatske, ajde, duhovne zajednice ili karizmatske molitvene, pokreta, ja. Molitvene. Kako se vi u tome osjećate? Ovako u javnosti ne slovi da ste vi duhovnik jedne karizmatske zajednice, jer uglavnom vas prepoznaju kao studentskog kapelana i onoga koji govori o temama za mlade i za vjernike. Kako ste svi u tome zatekli, jer ja znam nekad ste bili malo skeptični prema tim karizmatskim zajednicama. Pa jesam, zato što sam klasičar, mislim, ja dolazim iz jedne tipične hrvatske hercegovačke obitelji gdje smo mi molili na večer, klečali, ovo klečanje za sedam Otče naša, sedam Zdrave Marije, sedam Slavocu, post, molitva, jedan klasičan, jedan i nemam neke traume iz djetinjstva, ono, imam roditelje koji se zaista vole, koji su imali prekrasan brak i uveli smo u taj kršćanski život i ono, ono, skeptičan, nije to bilo za mene i sad sam se zatekao u župa Jarun kao studentski kapelan, jedan župnik je to guro pa je otišao, dobio premještaj, pa je novi došao, pa je rekao daj Damire, molim te, ti to uzmi i ovo je nemoj mene i ja sam to uzeo. I dvije stvari sam napravio. A gledaj, ja by default sam katolik, u smislu crkven. Ja sam tip i stvarno bih rekao svim vjernicima, mi nemamo pravo nešto odbiti, odnosno govoriti protiv nečega ako crkva to odobrava. Ja stalno ukoravam. Ali danas ulako neki zauzimaju stavove. Upravo nisu to. Nikada bili u tim zajednicama, tako nisu je. Nekada je. Živjeli s tim svećenikom koji možda te drži duhovne obnove i olako daju zaključke. Ja. I tko smo mi da mi sudimo nešto o čemu je crkva i te kako jasno progovorila? Evo, prvo što sam ja radio, ja sam išao na Vatikansku web stranicu i u search sam stavio na engleskom, naravno, charismatic, karizmatski pokret, da. Pokret i ono, cijeli niz dokumenata gdje od kardinala tadašnjeg Ratzingera odobravaju statut, gdje postoji jedna teologija, jedno odobrenje. Ja sam rekao, pa ko sam ja da ja to odbacim? Ja jedino mogu reći ovo nije za mene, ali ne ugušit. A onda sam ja vidio i ono je mene stvarno promijenilo, plodove.
kad sam ja vidio mlade studente koji je bio jedan diler, pa ovaj koji nije mogao prosto svom ocu koji ga napustio, pa onda ovaj koji je imao toliko trauma iz djetinjstva, pa ovaj čiji otac je poginuo u ratu, koji dožive iseljenje, koji dožive oproštenje, milosrđe, ljubav, plodove života, ja sam rekao, pa ja bio lud da ovo odbijem. I jednostavno sam ušao u to, velim, crkvenim putem, kao u svakoj stvari mogu ići u nekoj devijaciji, ja bdijem nad tim i mogu samo reći da ja sam samo sve najbolje vidio, ne samo vidio, nego sam i ja kao svećenik doživio jedno drugo obraćenje unutar mog svećenstva. Da. Ljubav prema riječ Božju, ljubav prema Blaženoj Djevici Mariji, ljubav prema crkvi i ponajviše ono što Sveti Pavao Korinčanima što se tiče karizme, da Bog meni želi dati neke darove. I karizme nisu dokaz svetosti, ali su za izgradnju crkve. I ja bi bio lud da ja ne primim one darove i alat, kako ja volim reći, koji Bog želi meni dati ili bilo kome da ja gradim njegovu crkvu, jer Isus gradi njegovu crkvu. Sad ja mogu kopati svojim rukama, ali zašto ne bi uzeo bager? Ono, kad figurativno pomagano, rečeno. Da. I tako ja, i na taj način ja gledam karizmatsku obnovu. I ja samo vidim najbolje stvari u tom. Da. Mm-hmm. Znači li to iz ovoga da ja mogu zaključiti da bi puno razboritije bilo, teška riječ, možda pametnije, tim ljudima ponuditi duhovno vodstvo, nego ih odbaciti i kazati, ma vi ste tamo neki čudaci. Pa tako, ja mislim da je veliki nedostatak kod nas svećenika, jer svećenik to mora voditi. I iskreno ću reći, harizmatska obnova je takva, ako uđeš u njoj, to je potpuno predanje. Dakle, izaziva i tebe da i ti razmatraš nad riječ Božju. Nezgodno je primiti. Ne možeš biti pasivan i hladan. I nezgodno je primiti karizme. Kako je moj duhovnik, jedan Amerikanac, Father Frank Kelly, koji je bio ono baš u karizmatskoj obnovi toliko, jer karizma onda traži jednu odgovornost. I to je jako teško. Da, to je ono kojima je više dano, upravo od njih će se više to tražiti. I teško je voditi. Teško je voditi. A napominjem, mi ne vodimo, mi smo duhovni voditelji. Da. To je velika razlika. Mm-hmm. Tako da, naporno je to. I zato ja mislim možda kolege svećenika... Da neki njima prigovaraju da nisu ono dovoljno crkveni. Vaše iskustvo. Pa dovoljno su, oni nisu dovoljno crkveni ukoliko su odbačeni možda od nekih svećenika. Aha, aha. Ali u mom iskustvu, dakle ja samo mogu govoriti o mom iskustvu, ja koji sam u tome, koji sam duhovno vođa jedne molitvene zajednice, i te kako su crkveni. I ja samo tu vidim kako je Papa Ratzinger govorio, Papa Benedikt, da to je za obnovu crkve. I mi nemamo druge nego prihvatiti taj put, jer duh puše tako. Da, duh puše gdje hoće. Pa i Papa Franjo je na tom tragu. Da, sigurno. Don Damire, moramo još neke teme otvoriti. Evo, doznao sam da najavljujete sad za nedjelju, uh-huh, ako sam u pravu, uh-huh, misu za stradale mlade i studente u Keniji, kršćane, koji su mučki pobijeni od islamista. Uh-huh. Koliko ih je točno pobijeno? Vi imate podatke, 148. Da. Kako je moguće, Don Damire, da u modernom vremenu kada imamo informaciju o tome gdje je čija krava krepala, a da se tako u svijetu šuti o tom nevjerojatnom mučkom ubojstvu, pokolju kršćanskih studenata u Keniji? Pa to je jedna nevjerojatna dvoličnost. Znamo kada je bio tjednik u Francuskoj. To je strašno. Kako se digao svijet, sad svi šute. Da, tada je 14 novinara ubijeno, isto okrutno, ali oni nisu za mene heroji, oni su žrtve, ali nisu heroji, u smislu što oni su zarađivali na tome što su strašno vrijeđali ljude. Ismijavali sve vrijednosti i kršćanstva i islama. Da, i... To njima ne ide u prilog, da. Ali nisu naravno zaslužili takvu smrt, Bože mi oprosti, strašno je to bilo, da. Ali daleko su od toga da su oni heroji. Da, što vi znate, u kojim okolnostima se dogodilo ovo ubojstvo pokolju u Keniji? Što znate? Ovako, jer nemamo informacija, očito se negdje pravi redukcija, prešućuje se. Vrlo jednostavno, džihadisti, to znači islamski ekstremisti, su ušli na kampusu, sveučilište Garisa u Keniji, i ušli su na prostor sveučilišne zgrade, odvajali su muslimane od kršćane,
čak su bojali su se da su neki kršćani govorili da su muslimani, pa su ih ispitivali kako se zove Muhammedova majka i tako dalje, ko nije znao metak u čelo ili zaklan. Dakle, 140 ubijeni samo zato što su kršćani. To je strašno nešto. I studenti zapravo u Zagrebu su pokrenuli, odmah su dobio poruke, Don Damire, moramo nešto učiniti. Ovdje, mi smo tu studenti, to su naše kolege u širem smislu riječ, pa najmanje što možemo učiniti jest poslušati jednu svetu misu i posebne molitve za nje, to ćemo mi činiti sad u nedjelju. I to sam malo proširio da ljudi mogu doći, čak sam slao mail u konzulatu, u Zagrebu je, Kenija ima svoj konzulat, tako da nadam se da će osoblje iz konzulata doći na tu svetu misu. Napominjem isto, u isto vrijeme u Europi imamo situaciju gdje u Irskoj jedan pekar, jedan slastičar, katolik, kršćanin, je odbio ispeć jedan kolač za jednu gej manifestaciju, gdje je trebao išarati na torti nešto što je protivno njegove vjere, i on je odbio i referirao na drugu slastičarnu, i to je takav pritisak, cijeli taj civilni sektor u Europi, takozvani borci za ljudska prava su se digli na noge radi toga, a ovdje nitko ništa. Dakle, njegovo vjerenje su se na neki način razlučivala, a ja, toliko o ljudskim, mislim, toliko o ljudskim pravima. Da. A sjetimo se isto kad je bio onaj pokolj u Parizu, 14 novinara, da svi državni čelnici, barem evropski i šire, su došli šetalo. I sjećamo se svi da se uhvatili za ruke, u lancu, hodali u solidarnost, a ovdje ništa. Zašto mi živimo u tako jednom perverznom, lažnom, licemjernom svijetu? Ili su ovi krive boje? Da. Ili su ubijeni iz krivog razloga. Da, ili su vjerojatno Kenijci manje vrijedni, da, manje jer nemaju novaca i kapitala, tako, da. Jer 148 tako, Kenijaca naspram 14 Francuza, njima da to ništa. Očito da se radi ili o rasizmu, ili o kršanofobiji. Dakle, Europa nikad nije bila dvoličnija nego u današnje vrijeme, nažalost. I svjetska, ta liberalna, tolerantna javnost. Jo. Tako da, to je jedna žalosna istina, ali opet mi u crkvi ne smijemo sad žalovati, čak ja ne očekujem ništa bolje od naše ljevice i tako, mislim, to je za očekivati, tako da mi činimo svoje. Evo, da. To je najmanje što ja mogu napraviti, jednu misu i osvješćivati studente zagrebačke. Da, evo, slušatelji, već prije nego sam je otvorio telefone, pišu čak i na mobitel koji nije za ovo, na privatni, ali evo, pitaću. Jedna slušateljica, Don Damire, pita što je za vas uspjeh i jeste li vi uspješni? Vas pita i još usto pita tko je naivan kršćanin? Pita Vesna. Da, pa zemaljski uspjeh je, to je vrlo jasno. Uspješan sam bio student, evo ga. Da. Ali kad kažem uspješan, na primjer, ja sam doživio nekad, evo, vrlo konkretno, bio sam pozvan u jednom gradu, evo, sad nije bitno gdje, i malo je bilo to loše pripremljeno, radili se o mladima, jedan susret s mladima, ništa mi nije bilo rečeno. Trebalo je, dakle, govoriti pred nekim mladima, ispalo je da je tamošnji župnik nagovorio svoje ravnatelje škole da dovedu djecu nasilno. Dakle, radilo se oko 600-700 djece u jednoj dvorani i ja sam njih trebao animirati sat i pol vremena. To je bilo prestrašno. Ja sam tamo doživio jedan neuspjeh. U smislu, bila je jedna nemoguća situacija umirivati djecu. Međutim, nakon tog su, ja sam bio na rubu očaja. To je bilo strašno. Da. I nakon tog susreta jedna djevojka mi je došla, plačući. Htjela se odmah ispovjediti. Ja se sjećam, s jedne strane sam bio tako razočaran. Moje riječi, imao sam dojem da riječi padaju u ništa. Dakle, jedan neuspjeh. Ali eto, ja sam bio tako razočaran. Ja mislim da je Bog gledao kako sam razočaran i Bog spašava. Pa je poslao u jednu dušu koja je se meni zahvalila. Mislim, velim, Ivan Krstitelj zemaljski je bio neuspješan. Odrubili su mu glavu. Ma na kraj krajeva, Isus Krist je bio zemaljski neuspješan, ali je bio vjeran. Dakle, u životu ćemo stalno doživljavati neuspjehe. Roditelji po ljudsku Isus je završio sporazum. Pa ja, gledaju kako djeca idu u propast, krivi put.
Ali ja uvijek kažem roditeljima, ti moraš sijat. Moje je da ja sijem. Nemoj ima zbog da to najsijač. On je obilno sio. I po trnovitom tlu su sio je. On je trebao sijat. Sad, gdje će uhvati plod? E, to će Bog napraviti. Tako da, hoću samo reći da ne smijemo se veza samo na zemaljski uspjeh. Jer puno puta crkva je bila poražena. Poražena zemaljski. Ali onda računamo na logiku pšenično zrno. Mora umrijeti da donese plod. Evo. Da. Pa i danas mnogi žele to vidjeti crkvu poraženu. Meni je strašno, ja sam jutros se malo pozabavio, čak sam napisao prosvjetnu notu urednici emisije Piramida na Hrvatskoj televiziji, Željke mm-hmm. Ogresti. Mm-hmm. A to je nevjerojatno. Dakle, u emisiji su bila trojica, ajde recimo tako, ideoloških istomišljenika, mm-hmm. Potpuno lijevo, liberalno, ajde mogu reći zbilja komunističkih korijena, koji su govorili o govoru kardinala Josipa Bozanića na Uskrs i o njegovoj poslanici. Mm-hmm. I sada njih troje. Pa ti unaprijed znaš što će govoriti. To je toliko pljuvanje. Toliko su ogađivali crkvu i sve. I meni je najsmješnije da su čak govorili trebala bi crkva dati novac. Ono, slično kao što su govorili kad se Isusov grob pomastima mazao i njegovo tijelo, da su rekli trebalo bi to prodati pa dati sirotnji. To je naravno govorio Juda. Uh-huh. Ali i oni svi govore kako crkva živi od naime poreza, a svih troje njih žive od državnim jaslama. Da. Portal Indeks koji financira čudna organizacija, pa i vlada, dugove, pa stranke, dugove, pa ovoga umjetnika koji žive od države. Dakle, nevjerojatno licemjerstvo i takvo blaćenje. Nesnošljivo je to bilo. Pa i ovaj kažem ovako, evo, uzmemo ovako dvije institucije, evo, crkva i HRT, naprimjer, državna televizija. Nek jedna i druga prestane raditi dva tjedna, pa ćemo vidjeti gdje će biti veća pobuda. Kad bi prestao HTV raditi, ja mislim da bi ljudi, bilo raspoloženje bi bilo puno bolje u državi. Da. A kad bi prestala crkva raditi svoje dijela, evo, samo jedna napomena, skoro sve javne kuhinje u Zagrebu su vođene u crkve. Dakle, ali to se prešućuje, kažu neko oni Caritas, treba sirotinja. Mi ne radimo danas ljudi. Ta floskula, da. Da, i ja opet kažem, ja ne očekujem ništa. Ne očekujem ni pohvalu više, čak se iznenadim kad evo bude fair neko izvještavanje, ali znam za tu emisiju i to samo njima ide. Da, to je bila ova posljednja gdje ja mislim da je i Željka bila zatečena. Ja sam rekao, Željka, ne mogu vjerovati od vas, vi ste ipak iskusna urednica, ne smije vam se potkrasti takva omaška. Da, i pomalo nuditi neke teme, to je kao bacanje bisera pred svinje. Neka se nitko ne uvrijedi. Pomalo me podsjeća na referendum kad je bio za brak, pa je rasprava o spolnom odgoju. Toliko smo imali formi, naprimjer medijski prostor gdje tapkaju jednim drugima i navijaju jedne za druge. Mislim, to je presmiješno. Tako da to samo govori na nisku razinu novinarstva u Hrvatskoj. Da, i da zapravo manjina terorizira većinski stav. I o tome se stalno šuti. Upravo tako. Dakle, ništa čudno, nažalost, ali eto, žalosno, ali idemo dalje. Da. Također, redovito odlazite u šator pred Ministarstvo branitelja, gdje su i dalje okupljeni Savska 66, naši dragi branitelji koji su tamo okupljeni tražeći ono što im pripada. Ja se nikad ne osuđujem reći čak ni prava, nego ono što im krvlju stečeno pripada. Mm-hmm. Kako se vi tamo osjećate, don Damir? Evo, mi stalno čujemo ta izvješća, televizijska konferenciju za novinare naših branitelja, čujemo i drugu stranu, pa antiprosvjede. I vi gotovo tjedno ulazite među te branitelje koje naravno ovako zlokobno nazivaju šatorašima, želeći ih podrugljivo tako nazvati. Nisu oni šatoraši, nego naši dragi branitelji. Ja sam bio, evo nedavno je bila ispovjed, mi smo organizirali ispovjed i bilo je lijepo, bio je biskup Pozarić i biskup Šaško i moj kolega jedan. Ja njih podržavam potpuno i vrlo zanimljivo, sa današnjim danom je počelo jedan pitanje, jedan dan. Dakle, svaki dan jedno konkretno pitanje, jedan prigovor njima da nisu konkretni. U stvari jesu konkretni, ali mediji njih ignorira. I nevjerojatno kakve obmane i spinove mediji radi. Današnje pitanje upućeno prema Bojanu Glavaševiću, vrlo konkretno pitanje glede njegove izjave, i ja stvarno očekujem odgovor, jer stalno oni govore želimo konkretna pitanja i tako dalje. I samo bih napomenuo još jednu stvar, samo da slušatelji znaju, jedan velika stvar. Dakle, ovo se ne radi toliko o novcima.
jel? Nego samo bih napomenuo da saznao sam i znam da puno tih projekata koji idu prema EU, Ministarstvo branitelja se natječe o tim famoznim projektima i fondovima EU. Dakle, mi moramo znati da u tim dokumentima oni mijenjaju riječnik što se tiče domovinskog rata. Govore o ne domovinskom ratu, nego ratnom područjima i možda najstrašnija stvar, ne govori se o braniteljima najviše, nego o sudionicima u ratu. To da. Znači, to je četnik, to može biti četnik ili naš hrvatski branitelj. I vrlo je zastrašujuće vidjeti koje natječaje, koje projekte prolaze za koje područje. Ali to u javnosti se ne čuje. To naravno u javnosti se ne čuje jer oni govore druge dakle, priče. Ovo je puno važnije nego što mi mislimo, jer radi se o temeljnim stvarima. Dakle, ako se to provuče, zaista kroz riječnik, vokabular je jako važan. I naravno. Na mnogim frontima mi gubimo na područje vokabulara. To smo vidjeli na područje seksualne revolucije. Mi smo tu potpuno izgubili rat vokabulara. Jako je to važno i oni su svjesni toga i branitelji štite dostojanstvo naše povijesti, našeg domovinskog rata i radi se o državotvornost, jel? I tako ja njih potpuno podržavam. Da. I evo, nalazimo se u Hercegovini i branitelji HVO-a koji su bili u hrvatskoj vojsci i tu ima puno pitanja gdje su uskraćeni i tako dalje. To su isto hrvatski branitelji koji su branili Hrvatsku ovdje u Hercegovini, jel? I u Bosni i Hercegovini. To nam je jasno i evo, hvala Bogu da je mnogima jasno, nije nažalost svima jer ne žele čuti istinu. Dragi slušatelji, otvorit ćemo od ovog trenutka telefone za vas. Vjerujem da želite nešto Don Damira Stojića upitati, nešto vi prokomentirati, reći. Evo, znate što sve Don Damir radi, što govori, vjerujem da ga i čujete i pogledate. Možete nas nazvati od ovog trenutka, naš telefon je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Rado ćemo primiti vaše telefonske pozive, slobodno se javite, upitajte evo što god smatrate da je korisno ili nešto prokomentirajte, kažite samo možda svoje mišljenje. Rado ćemo vas primiti. Don Damire, u zadnjoj vašoj propovjedi koju sam ja poslušao, kazali ste da vam je netko jedan put rekao da crkva daje odgovore na pitanja koja nitko nije postavio. No, vi dajete odgovora, ne znamo što je pitanje. Kako ne to? Ko vam je to rekao? Gdje je to bilo? To je u jednoj raspravi s jednim studentom. I dobro je to zapažano. Da. Kaže to da mi bi crkva uvijek daje meni odgovore, a ja uopće ne znam koje su pitanja. Jel? U smislu, onda sam povezao to, koja je čovjeka najveća potreba. Jel? To je fenomenološki pristup, to je pristup Ivana Pavla II. Ivan Pavla II. Je rekao, nemojmo sad ići džonom sa crkvenim naukom, nego vidimo što čovjek traži. Jel? Da, da. I kad vidimo što čovjek traži, onda mi kažemo, ej, pa i crkva to kaže, pa i Biblija to kaže. Pa sam malo se nadovezao na to. Jel? I važno je čut čovjeka, da vidi šta on pita. I vidjet ćemo da to egzistencijalna pitanja imaju odgovora kod Isusa Krista i u Bibliji, u Svetom pismu, pa i u nauku crkve. Da, pomalo tu moramo očito promijeniti način komunikacije, ono, izići iz modela, dakle, smo samo pastiri, a oni ovce, nego čuti ih, što misle? Naravno, dakle, mi često krenemo od ne, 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 ili moraš, nego radi se o jednom velikom da, i čuti čovjeka. Isus kad je došao Samarijanki, on nije njoj rekao imaš pet muževa, nego prvo je čuo. I da pače, prvo je on izrazio svoju potrebu, žedan sam, daj mi nešto popit. Onda preko tog vrča je on došao do nje. Jel? Preko Zakeja, nije on odmah rekao Zakeju, ti si lopov, kradeš ovo, ono, nego prvo je, ja ću to kod tebe danas jesti. Jel? Kod Mateja, dakle, to je taj pristup, fenomenološki pristup. Isus ide osobi prvo i uhvati se za onu najdublju potrebu i onda Isus kaže, evo, ja imam živu vodu, ja sam živa voda. Tko bude pio, neće ožedjeti. Tako je. Evo, nadam se da naši slušatelji shvaćaju što znači imati pitanje, treba pitati, onda kad netko pita, onda i drugi saznaju odgovore. To uvijek bude tako, jer netko u ime drugih nešto upita. Evo zato, dragi slušatelji, slobodno nas nazovite. Sada je 21 sat i 36 minuta. Program Radio Postaje Mir Međugorje. Proslavili smo lijepo Uskrs. Vjerujem da osjećate i vi tu radost. Ali isto tako možete se javiti, nešto nam reći. 036 653 581. U našem programu nas tako zovite iz Hercegovine, a oni koji zovete izvan Hercegovine i Bosne, birajte i predbroj 00387. Biće
i broj 1 nakon toga morate pritisnuti, kaže nam Jure, to je sada jedna novina. Dakle, kada dobijete, pritisnete broj 1, to znači da idete u program. Eto ga. Idemo do naših slušatelja. Halo, neće netko biti s nama, bio je poziv koji je bio nestrpljiv, ali imamo evo poruka na naš mobitel. Ja sam, kaže, podupiratelj iz SAD-a, u krizi sam pa ne mogu platiti, tako dalje. Ona sada piše neke druge stvari, to nam nije tema. I nadam se da, dakle, slušatelji, kad zovnete naš broj, dakle 036-653-581, onda nakon toga pritisnite broj 1. Ne znam zašto je to uvelo takvu komplikaciju, ali takva je ta nova tehnika, ne da nam olakša, nego da nas očito zbuni. Don Damire, vi imate sutra u Rami jedan duhovni susret, pa možemo ga malo i najaviti i pozvati one koji su blizu prozora da dođu u župnu crkvu, ili tako, mislim da je srce Isusova. Župa prozor, zapravo srce Isusovo u prozoru, da, u gradu. Evo. A, zvao me, da, župa kapelan me zvao za duhovnu obnovu, sutra počinje u 11 sati, traje do, završava sa svetom Isom u 5 sati, dakle, prvenstveno je to za mlade, ali svi su pozvani, jedna duhovna obnova. Dakle, svjestan sam da je Uskrs prije tjedan dana, puno sadržaja, ali nikad dovoljno Boga, jel? Da, sigurno. To znači da mogu doći oni koji su blizu tu, bez obzira na, da, godine, ili samo za mlade? Ba, bilo tko, ali prvenstveno je za mlade, može bilo tko doći, naravno. Eto, to nam je drago čuti. Mm-hmm. A ovu godinu ste ponovno u Zagrebu počeli održavati teme, je li tako nešto i o to teologiji tijela? Da, iako... Novi ciklus. Novi nakon 4 godine, dakle, ljudi misle da ja samo o tome govorim, ispalo je sad ove godine da to govorim, ali nove generacije stalno stižu. Ove godine sam govorio o svetoj misiji, 11 tjedana, 11 tema, i sad govorim o teologiji tijela, isto 8-9 tjedana, tako da jedan novi ciklus, iako, evo, velim, 4 godine toga nije bilo, ali odlično je, dolaze. Jedno pitanje koje nam stiže pisanim putem, kaže, jeste li Don Damire bili ikada kod fra Ive u Šurkovcu, valjda Ive Pavića, i zašto ga ne pozovete u Zagreb? A, zvao sam ga već 2 puta u Zagrebu. Dakle, on je bio kod mene 2009. 2011. čini mi se, ja sam ga zvao. Nisam nikad bio, iskreno, ali mi smo prijatelji, znamo se. Ali eto, putovi su nam takvi, moj život, dakle, jednostavno, čovjek, da, nema vremena. Mi smo prijatelji, pa rijetko se viđamo. Da, naravno. da. Vidimo se ipak, barim jedan put godišnje. Nekada. Idemo do slušatelja. Halo. Halo. Izvolite, tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Kako ste? Odlično. Jeste li dobro? Jesmo. Ostaću anonimna, neću reći svoje ime, ali ću postaviti fra... ovome Don Damiru, pitanje, dobro. Fra Damiru, jedno pitanje, kako uvijek praštati? Mm-hmm. Kako uvijek praštati? Znate nekad da ste u pravu, ali opet nisi u pravu, i samo praštaj, a drugi neka radi šta hoće i kako hoće i dokle hoće. Samo me to interesuje, dokle to tako, da li čovjek može sve izdržati, nepravdi i to sve. Da. Odakle vi zovete, samo to, nemojte ime? Zovem iz Švicarske. Dobro, aha, hvala vam lijepa. Okay. Lijepi pozdrav sa Mario. Svako dobro. Je li, Jure, imamo još poziv, pa ćemo primiti, pa ćemo da odgovarati. Ja bilježim što su pitali. Halo. Halo. Izvolite, tko je sad s nama? Hvaljen Isus i Marija, Stipan iz Rame. Izvolite, Stipane. Božji blagoslov za vas i za Marija. Evo, ja sam iz župe Presvetoga Srca Isusova, i mi željno očekujemo, evo, sutra vam da mi stiže u našoj župi, a također bih zazvao sve one koji će biti da otvore svoja srca da bi mogli razumjeti što nam sutra Isus preko Don Damira poručuje. Pozdravio bih svoga prijatelja fra Marija i Božji blagoslov za sve one još jedan put u našu Ramu koji sutra namjeravaju doći da bi poslušali Don Damira. Bez obzira na godine, ja osjećam se mlad i ja ću doći. Vidimo se sutra. Eto, drago nam je da možemo i to najaviti. Može. Ne biti reklama, sigurno, ni nam je to nakana, nego biti na putu evangelizacije. Evo, Don Damire, slušateljica iz Švicarske pita, dakle, kako uvijek praštati? Ja, evo, čuo si dalje. Aha, drago mi je što nije pitala je li trebamo uvijek opraštati. Ona je svjesna da moramo, sad pitanje kako. Prvo bih rekao da ne treba i ne smije miješati oproštenje sa pomirenjem. Ok, ja bih to razlikovao. Pomirenje je da se sve vrati na staro. Ok, nemojmo zaboraviti da je Ali Aka
13.5.81. Dakle, Ivana Pavla, to na papu. Ok, jedan odličan primjer. I Ivan Pavla II. Je išao njega posjetiti kad je ozdravio. Mislim, ozdravio, oporavio se. Da. I njegovi odvjetnici su tražili da on odmah piše pismo za amnestiju da ga se oslobodi. I najvjerojatnije zatvor bi ga oslobodio. Ivan rekao, neko on malo odleži. Dakle, pokušao me ubiti. Jel? Da bi Ivan Pavao II. 2000 ipak napisao to. Dakle, to je razlika između pomirenje i oproštenje. Ivan Pavao II. Ga zagrlio, oprostio mu, ali on je morao pravdu izvršiti. Dakle, crkva ne traži i ne traži da neko zaboravi nepravdu, niti da se vrati na staru, na staro. Bilo bi super da se može. Nismo protiv pomirenja, Bože dragi, ali crkva si svjesna. Što znači opraštati? Prvi korak je ne osvetiti se, ne želiti zlo, pa kako piše u katekizmu, da se rana pretvori u blagoslov. I šta ja radim sa mojim studentima? Kad ja vidim neopraštanje kod njih u ispovijedi, ako ja to osjetim, nakon ispovijedi, ja ih vodim kroz jedan proces opraštanja gdje oni moraju ponavljati iza mene. Ja kažem, ok, idemo redom. Ja kažem, ponovite iza mene. U ime Isusa, opraštam svom ocu što me napustio. Opraštam mužu što mi to napravio. Opraštam ženi, djeci. I ja često vidim da puno puta ono muk dođe, ne može izgovoriti riječ. Jako je važno izgovoriti riječ, jer riječi u duhovnom svijetu su djelotvorni. Šta ja radim? Evo, koliko puta ljudi me kleveću ili ne znam što. Ja dođem pred presvetim, ja evo izlažem svoju intimu. Ja dođem pred presvetim, ja izgovaram riječi pred Isusom. Ja kažem, Isuse, evo tu sam, čuješ me, opraštam ovoj osobi. Iako ja možda to ne osjećam, dakle, važno je to reći. Evo. Izgovoriti. Mm-hmm. Primit ćemo slušatelja, netko nas čeka, halo. Hvala mi se, Marija. Navijeke. Uvijeke. Pozdrav fra Mariju i Don Damiru, ja sam Željko Sivrić, uh-huh. Pozdravljam vas lijepo, imam jedno pitanje. Uh-huh. Moja kćer je u Zagrebu, uh-huh. Studira u Molčanoj zajednici kod Damira i želi ići u Keniju. Je to Marijeta? U Nigeriju, Marijeta moja jeste. Okay. I neki dan smo bili kući, mi sjedimo kući, gledamo televiziju i sad vidimo tamo, kažu, pobili ovoliko, onoliko. Uh-huh. Šta reći, kćeri? Da, dobro. Evo, hvala Željko, slušajte odgovor putem radija. Dobro. Evo, onda mi je čerka, treba ići u Keniju. Što sada savjetovati ili što razborito reći? Pa, ja mislim da tu treba prvo pitati, treba pitati dotičnu čerku Marijetu u ovom slučaju, šta kaže Bog. A ja stvarno vjerujem da postoje Božja volja, treba osluškivati. Ne radi šta ja hoću, nego ne moje volje, nego Božja volja. Ja znam da je to opasnost, sigurno, ali mislim da ako Bog to hoće, da će se Bog tu i proslaviti. Dakle, ja se tu ne bih bojao i reću odmah, ja ne kažem da ne može svašta biti, ali koliko je ti naši misionara išlo i tako dalje, a pogotovo ako neko ko Jeremija, sad mi u duhu dolazi onako Jeremija u kosti koji je to osjećao. Treba osluškivati šta Bog tu hoće. Jel? Je li to neki hir, je li to neka faza, je li to mm-hmm. stvarno nešto što Bog hoće? I ako je to tako, onda ne boj se. Ne boj se. I mislim da čak tu treba i roditeljski blagoslov. Jel? Dobro. Evo, dragi slušatelji, još možete pozvati nas slobodno, postaviti svoje pitanje ili ostaviti komentar. Naš broj je 036-653-581. Nakon što nas dobijete, pritisnete nakon toga i broj 1, tipku, dakle 1, tako da možete ući u program, a pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Čitat ću nekoliko poruka sa našeg mobitela. Jedna Janja iz Austrije vas pozdravlja i zahvaljuje za vaše CD-ove i kaže hvala Bogu za tako hrabre svećenike. A druga jedna osoba vas pita što učiniti, ima sina ovisnika od droge i alkohola i strašno je, kaže, stanje u kući. Pa ja referiram sve takve veličasnom Ivanu Filipoviću, zajednica Čenakolo. Mm-hmm. Dakle, eto, tu u Međugorje također imamo Čenakolo. Dakle, to je jedan korak. Ali često roditelji znaju biti sukrivci jer trpe to. Da, treba dakle reagirati ponekad i riječiti. Treba napraviti ono radikalno, a to je promijeni bravo u kući, da padne na dno kako bi samo mogao gledati prema naprijed. Da, gore. Netko je opet s nama putem telefona. Halo? Dobro večer. Večer. Ovako, ja sam Marija iz Čitluka i ja bi baš postavila jedno pitanje. Možda je trenutno nevezano za ovu temu. Neki dan sam gledala preko televizije u Aziji ili Africi, nisam sad sigurna,
albino djeca, koja su znači djeca bez pigmenta, uh-huh, i koje zatvore, roditelji ih ostave i zatvore ih tamo u neke zatvore, ne znam, nija neka skloništa, i oni od njih, ja ne znam, mislim, ta su djeca maksimalno prepuštena sami sebi i meni je to tako bilo žalosno da mi je srce pucalo gledajući to. Ja ne znam ima li ikakve tamo, ima li ikakve svjetske udruge da to, da to malo pokrenu, da, da se za, neko se poduzme za tu djecu. Dobro. Eto, ja bi samo to postavila, znači ta albino djeca u, u Aziji, ne znam ni ja točno gdje. Da. A ono bilo mi je, eto, zadovoljstvo mi je bilo da vidim malo na tu temu kako, kako riješiti to. Dobro, hvala vam lijepa, vidjet ćemo koliko je do nami ste upoznati ja, s tim. Ja prvi put čujem za to, ali nije strano što u tim nekim zemljama, ne želim reći primitivnije zemlje, ali zemlje koje nisu možda tako razvijene, da imaju velike strahove prema, prema i bolesti i, i ta, nešto što u zapadnom svijetu nekako i medicina zna, prvi put čujem za tako nešto, to je strašno. Čudim se što postoji emisija o tome, i dokumentarac, a ne postoji upravo ovo što gospođa kaže, jedna udruga ili organizacija koja ide zatim pomoć takvoj djeci, ali, ali iskreno, evo, prvi put čujem za tako nešto. Da. Jedna osoba putem mobitela opet pita, naravno uvijek u prednosti su oni slušatelji koji zovu, Jure će nam uvijek to dojaviti, smije li Don Damire laik moliti molitvu u ime Isusovo? Laik, kaže, vi vjerojatno znate o čemu se radi, postoji jedna molitva, vjerojatno u karizmatskom pokretu, smije li to laik u ime Isusovo uzeti tu službu? Pa bilo je vrlo zanimljivo na bitno.net i upućujem evo slušatelja da ide na bitno.net i samo ukuca u, u, u tražilicu u ime Isusovo, pa će naći dva različita stajališta. Jedni koji su bili za, jedni protiv, oba dva su nekako potkrijepljena. Iskreno, ja sam više bio na onoj strani za. Ja sam oba dva odgovora čitao od dva teologa, čime su Franjevci čak. Ja sam više sklon da bi mogao. Nakon što sam pročitao oba dva promišljanja i argumenata, ali opet, mislim da tu treba jako biti poslušan i župniku i biskupu. Zaslušivati crkvu. I dobro, tu ne možeš nikad promašiti. Dobro. Dvije linije su zauzete, probat ćemo primiti oba dvije. Halo? Halo? Izvolite, u programu ste. Ja? Stišajte malo vaš radio prijemnik, molit ću vas. Hvala vam. Dobro, dobro, hvala. Stišajte radio prijemnik pa ćemo vas ljepše čuti. Ajde, sinko. Recite, recite. Hvala Isus i Marija. Uvijek, odakle zovete? Žepca. Recite. Tadija. A volim slušati ovaj taka lijepa izlaganja. Dobro. Trpi čovjek. Ne, ne, slušajte, morate... Treba imati hrabrost. Da, tako je, slušajte, ne možemo vas čuti više. Slušamo vas duplo, morate stišati radio prijemnik kad dobijete u program, jer govorite vi pa čujete sebe dva puta. Idemo na drugu liniju, možda će ovaj slušatelj iz Žepča shvatiti o čemu govorimo. Halo? Halo? Izvolite, vi ste sad u programu. Hvala Isuse Marija. Uvijek je, je li to negdje na putu? Jeste, zove momentalno iz auta, Jozo iz Tomislavgrada. Izvolite. Srdačan pozdrav svima, vama i u studiju. Don Damiru bih postavio jedno pitanje, njegovo razmišljanje. On je čovjek koji je rođen na zapadu, a mi smo malo ovdje, kako bi se rekli, oni patrijarhalno malo odgojeni. No međutim, kako on gleda na situaciju, ajde, ne mogu reći, malo se dotaći da li politički ili ne, na mnoge odlaske Hrvata, evo konkretno u nas iz Tomislavgrada, masa ljudi odlazi, ne odlazi, već svaki, odšlo je pa i odlazi svaki dan. Tako je po cijeloj Bosni i Hercegovini, po Hrvatskoj. Nekad čovjek posumnja i kaže, pa Bože, šta se ovo nama dešava. Danas je 10. travanj dan, kada je pao Kupres 1992. godine. Mnoge su majke na današnji dan 1992. godine zaplakale, zakukale, jer su izgubile svoje sinove. Mnoge gospođe su izgubile svoje muževe. Zar smo tako brzo sve zaboravili? Zar sad tako sve brzo moramo bježati od onoga što je neko svoju krv dao? Znam, nema posla. Znam,
ljudi moraju sobom upravljati. Kako dalje? Neka čovjek posumnja, pa Bože, što se nama ovo dešava, pa onda čovjek sam sebe pođe hrabriti, pa bit će dobro. Pa evo i sad me Don Damir malo ohrabrio, pa kad je rekao, pa to možda Bog ima svoj plan tako za svakoga. Kako da. On gleda na to i dobro. Ima li nade za nas? Da. Hvala vam lijepa. Za nas Hrvate dobro. U Tomislavgradu i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Dobro, hvala vam. To je vrlo, to vrlo je... dobro pitanje, pogotovo ja što sam iz Kanade, jer znam da masa ljudi idu za Kanadu. I ne samo iz Tomislavgrada, iz Bosne i Hercegovine, nego iz Hrvatske, nažalost. Međutim, i samo bih rekao svim slušateljima da tamo nije bajno. Dakle, hrvatski mediji pokušava prikazati Hrvatsku kao najzadnju rupu, da je katastrofa. Gledajte, ja sam vidio naše ljude tamo, evo ja ću vam dati jednu prosječnu sliku. Prosječna osoba, pogotovo koja je završio fakultet, ne radi svoju struku, živi 50 km izvan grada, putuje po cijele dane, radi dva posla, jedva preživljava, ako se razboli, sve gubi. Dakle, živi, radi da bi, živi da bi radio. Plaće su dobre, ali nemojmo zaboraviti da tamo su nekretnine užasno skupe i on nema ništa svoje. Dakle, ja stvarno kažem ljudima da nemojte misliti da je tamo trava zelenija. Znam, ima puno ljudi koji imaju svoje pa dođu na gotovo, ali znam po mojim studentima koji su vani jako je teško. I jedan faktor koji ljudi zaboravljaju, tamo nemaš ni mamu, ni tatu, ni brata, ni sestru, ni ne znam što već. Tako da trebamo se boriti. Ja imam dojam da je smišljeno da ljudi odlaze, posebno sad u Hrvatskoj. I to je podudara se sa 3 godine ove vlade koja izrazito ide na rastrojavanje korpus hrvatskog naroda. Tako da ja bih rađe da mi izdržimo, da pobjedimo i ovaj rat, jer ovo je jedna vrsta rata, i da ustrajemo da mi ostavimo svoju domovinu, jer ljudi se čak počnu vraćati, jer je tako da. Teško vani. Nije lako. Linije su zauzete, mobiteli na sve strane zvone, ali prvo telefoni, halo? Halo? Izvolite. Mogu opet govoriti. Jeste li stišali radio prijemnik vaš sada? Pa jesam, ne znam, ja ga jedva čujem. A mi ga čujem, ali izvolite sad i malo bolje, ajde. Pa lijepo, ja sam htio pozdraviti lijepo svećenika, ja sam čovjek star 82 godine, imam 31 unuče, imam, hvala Bogu, dosta magistara, svega ostalog, djeca su kako treba, recimo, ali ipak sam ja sam. Da, i što bi vi sada htjeli reći na temelju toga? Pa ništa, drago mi je da ima ljudi koji mogu hrabriti, ali trpljenje je trpljen. Saranjen i spašen. Da. Strpljen, spašen. Tako je. Pozdravite moje salzijance u Žepču. Da. Evo to ja s njima svaki dan skoro vidim. Pozdravite moje salzijance, molim vas. Jer moj sin radi i snaja tamo. Evo ga, da, pozdravite da. I puno. Hvala lijepo. Moj unuc je, ako je matematika i fizika, glavni. Bogu hvala. Hvala vam lijepa. Primit ćemo još ovaj poziv. Halo. Bok. Izvolite, vi ste sada u programu. Evo, žao mi je, već je kraj emisije. Nije polako, recite, ima vremena za vas još. Ma dobro, dobro, evo, ja se slažem sa svim ovim izlaganjem, Don Stojića, jel tako? Tako je. Ma ne znam, ja imam osjećaj da su kod nas ljudi strašno samo živi, znatiželjni i slažem se sa onom izrekom prekrasnom da je duh znatiželje nas udaljava od duha mudrosti. Jer ja zbilja toliko volim čitati Sveto pismo i ovo što je Don Stojić komentirao Isusa. Ja bih zbilja volila da se mi katolici ponašamo u duhu Isusova evanđelja i onda mislim da nam zbilja ništa neće biti teško za podnijeti. Jer prekrasna je ova misao i upravo to. Mislim, svi ono vole zabostnost tamo, ovdje, ondje. Zapravo da se pomole duhu svetom i da rade na svojoj mudrosti i da se pomole jednostavno jer su Božja stvorenja. Ne moraju ništa tražiti od njih da im da ovo, da im da ono. Jednostavno da se pomole u toj Božjoj mudrosti. Mislim da bi zapravo sve, pa čak i država Hrvatska, političari, ljudi koji nas vode i sabor i svi,
i u obiteljima i svugdje, svugdje. Ovo se odnosi zapravo na nas sve i na svećenike i na mene majku i razumijete mi se to. Da. Evo, baš bi to htjela. Dobro. Ovako. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Evo, Don Damir, još je bilo pitanja što učiniti ako je muž vara, što učiniti ako ne ide na misu, druga pita, ali nemamo vremena da sve odgovoriti. Jer ljudi puno toga još šalju, mi jednostavno nemamo vremena. Samo bi uputio. Evo, da mi imam, ja imam web stranicu. Može, recite. www.studentski-pastoral.com. Ako googlate studentski pastoral, naći ćete. I tamo ima jedan link, pitajte kapelana, i jednu ogromnu arhivu pitanja. Mislim da je najveća katolička arhiva pitanja, gdje odgovaram na masu pitanja i možete pregledati... imam područja, dakle, to godinama skupljam i eto, samo da slušatelji znaju. Dobro, evo, Don Damire, hvala vam lijepa za dolazak, želimo vam puno još uspjeha, uskoro idete u Torin, Torinsko platko, samo dvije rečenice. Ove godine za nas Salzijanci velika čast, dakle, slavimo 200 obljetnicu rođenja svetog Ivana Boska, poznat kao Don Bosko, i Papa Franjo tom prigodom je tražio da se izlaže Torinsko platno u 5. i 6. mjesecu, tako da uskoro idemo, vodimo hodočašće. Evo, veliki događaj za nas Salezijance, za velikog sveca Don Boska, tako da ako neko se nađe, možete otići. Da, to je prekrasno. Torinsko platno. Bio je to, dragi slušatelji, s nama, evo, Don Damir Stojić, Salezijanac, redovnik, studentski kapelan u Zagrebu. Nadamo se da ćemo se mi naravno opet čuti u našoj emisiji ili putem predavanja ili vaše gostovanja ovdje u našem studiju. Neka vam Bog podari puno, evo, snage. Zbilja treba i toga nekada, ne samo ne duhovnoga nadahnuća, nego i fizičke snage. Tako je, hvala. Dobro, s nama je u programskoj realizaciji bio Jure Vasilj, urednik i voditelj emisije Fra Mario Knezović. Nadam se da se uz Božju pomoć čujemo opet. Ako ste emisiju propustili, moćete pronaći već od sutra popodne na portalu www.fratar.net.